Caritas je ljubav. Božja ljubav prema svakom čovjeku. Tu Božju ljubav kao plod osobne vjere živimo, svjedočimo i promičemo i mi u Bosni i Hercegovini. Osnovani smo 1995. godine, a zovemo se Caritas Bosne i Hercegovine. Kao ustanova Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine sa sjedištem u Sarajevu, punopravni smo član Caritasa Internationalis sa sjedištem u Vatikanu i Caritasa Europa sa sjedištem u Briselu. A u našem sastavu kao punopravne članice djeluju Caritas Vrh Bosanske nadbiskupije, Caritas Biskupija Mostar, Duvno i Trebinje Mrkan i Caritas Biskupije Banja Luka. Svi zajedno, kao jedna velika karitativna obitelj Katoličke crkve, uz potporu velikog broja volontera iz župnih zajednica, činimo djela kršćanske ljubavi na dobro čovjeka i na slavu Božju. Za 25 godina urađeno je jako puno. Prvo, na općem planu, u odnosu na Caritas Internationalis, koji čini 165 nacionalnih karitasa diljem svijeta, sa sjedištem u Vatikanu, i Caritas Europa, koji čini oko 50 zemalja sa sjedištem u Briselu. Brojni projekti donijeli su brojna dobra, kako u Bosni i Hercegovini, tako isto kroz projekte zajedno s drugim nacionalnim karitasima u regiji i šire. Donosimo samo kratki grupni pregled nekih od naših aktivnosti. Caritas Bosne i Hercegovine želi biti zdrava i kvalitetna organizacija u kojoj se cijene ljudske, kršćanske, karitativne i univerzalne vrijednosti, zatim opća načela djelovanja i u kojoj svaki djelatnik i svaki korisnik ostvaruje svoja prava i svoje obveze. Sve svoje aktivnosti provodimo u duhu menadžment standarda Caritasa Internationalis, koje se temelje na odredbama Katoličke crkve, zatim domaćeg zakonodavstva na svim razinama i međunarodnih iskustava kako bismo unaprijedili svoje djelovanje i razvili se u karitativnu organizaciju koja se cijeni i uživa poštovanje. Naši djelatnici, to je jedna ekipa sposobnih, jakih, snažnih ljudi koji prvo traže projekte, nađu projekte, pišu projekte, jer projekte napisati je jako skupo, kandidiramo se, recimo napišemo 10, prođemo kod Evropske unije 2, ali ono će ostati kada dođe drugi, neko kad raspiše tender i tako dalje. Mi u Caritasu Bosne i Hercegovine živimo jedino od projekata, ono što napišemo, nađemo i zaradimo. Razvoj župnih karitasa jedan je od prioriteta Caritasa Bosne i Hercegovine definiran u važećem strateškom planu. Sa župnim zajednicama radimo na osnivanju župnih karitasa i promociji volontarijata, a sve kroz naše biskupijske karitase koji su zaduženi za izravan kontakt i rad na župama. Od 2000. godine Caritasi u Bosni i Hercegovini pokrenuli su prvi projekt za razvoj župnih karitasa i volontarijata u suradnji s Caritasom Italije. Nakon toga radilo se i na regionalnoj razini, a trenutno biskupijski karitasi uz našu potporu provode svoje aktivnosti i projekte. Nažalost, izvanredne situacije nastale ljudskim nemarom ili prirodnim nepogodama sastavni su dio našeg ovozemaljskog življenja. Poučeni osobnim i zajedničkim iskustvom, poglavito tijekom minulog rata, Caritas Bosne i Hercegovine nastoji u zemlji i u svijetu dati svoj prilog smanjenju posljedica nastalih katastrofama, ali i zaštitno djelovati u Bosni i Hercegovini. Posebno smo bili aktivni tijekom nedavnih poplava koje su teško pogodile našu zemlju, kroz razne akcije pomoći nastradalima u domovini, ali i u svijetu. Naglasak je stavljen na smanjenju rizika od prirodnih nepogoda. Posljednjih godina svoj doprinos prema našim mogućnostima i uz potporu poglavito Caritasove mreže zajedno sa biskupijskim karitasima dajemo u migrantskoj krizi u Bosni i Hercegovini. U svom radu surađujemo sa svim relevantnim institucijama i organizacijama, od međunarodnih tijela, poglavito unutar Caritasove mreže, zatim javnih i nadležnih institucija, preko lokalnih nevladinih organizacija pa sve do krajnjih korisnika.
Caritas Bosne i Hercegovine bio je jedan od pionira na području razvoja obrazovanja odraslih u modernom vremenu. U 2010. godini uz potporu Vlade Republike Austrije i Caritasa Austrije krenuli smo u realizaciju projekta obrazovanja odraslih u sklopu kojeg je formirana ustanova za obrazovanje odraslih Socijalno-edukacijski centar. SEC, to je bila naša institucija, sjedište je bilo u Banja Luci, sada je prešlo u nadleštvo Biskupije Banja Luka i Mostar je isto tako ostao, mi smo imali filijalu i u Travniku. To je edukacija osoba u raznim zvanjima i pozvanjima. U današnjem vremenu moderne tehnologije, društvenih mreža i masovnih migracija, ulaganje u mlade jedan je od strateških prioriteta svakog društva. Je li tako i u našoj zemlji? Pitajmo se sami. Caritas BiH sa mladima i za mlade radi na različitim područjima, provodi različite projekte i aktivnosti. Vodimo i sudjelujemo u realizaciji Erasmus Plus projekta za mlade, uključujemo mlade u volonterske aktivnosti, organiziramo kampove, ljetne škole i susrete, a od nedavno provodimo i veliki projekt zapošljavanja mladih osoba u Bosni i Hercegovini pod nazivom Your Job. Kroz ovaj projekt u suradnji s našim biskupijskim Caritasima i Caritasima iz regije želimo mladima osigurati nove alate za zapošljavanje i ljepšu budućnost. Kućna njega za stare i bolesne osobe bila je od našeg osnivanja jedno od najvažnijih područja djelovanja svih Caritasa u BiH. Razvijali smo posebne modele pružanja ove usluge širom BiH. Tisuće korisnika dobili su profesionalnu, medicinsku i zdravstvenu skrb od naših biskupijskih Caritasa koje smo koordinirali u ovom području. Za neke starije pojedince, osoblje kućne njege bile su jedine osobe koje bi susretali u teškim trenucima svog života. Danas, aktivnosti kućne njege u Bosni i Hercegovini samostalno provode naši biskupijski Caritasi, ali i dalje postoji potreba za još većim uključivanjem svih koji su spremni pomoći. Osobe s invaliditetom jedna su od najranjivijih skupina u Bosni i Hercegovini. Naši biskupijski Caritasi pružaju različite usluge za osobe s invaliditetom, a i Središnji ured Caritasa BiH kroz različite projekte pomaže ovoj kategoriji potrebnih. Do sada smo realizirali nekoliko projekata, među kojima se izdvajaju projekti za zapošljavanje osoba s invaliditetom Power, projekt za pružanje potpore udrugama Societies, projekt pomoći slijepim i slabovidnim osobama i projekti za razvoj socijalnog poduzetništva. Caritas Bosne i Hercegovine u narednom će razdoblju raditi na unapređenju situacije osoba s invaliditetom u našoj zemlji. Modeli socijalnog poduzetništva u svijetu su prepoznati kao novi načini socijalnog i gospodarskog razvoja. Nažalost, u Bosni i Hercegovini još uvijek nema zakona o socijalnom poduzetništvu koji bi omogućio kvalitetne radne uvjete i posebno mjesto ovim poduzećima. U proteklom razdoblju pomogli smo pri osnivanju ili razvoju većeg broja socijalnih poduzeća, financirajući njihove biznis planove i razvojne projekte. Kroz socijalna poduzeća uposlen je veći broj pripadnika ranjivih skupina uz osiguravanje sredstava za djelomično sufinanciranje organizacija. Mir i pomirenje spadaju među temeljna načela života i rada kako Caritasa u Bosni i Hercegovini, tako i našeg društva u cjelini. Potaknuti socijalnim naukom Katoličke crkve i Caritasovim stavom da se mir i pomirenje grade na prvom mjestu pružajući potporu žrtvama rata, Caritas je još 2003. počeo s realizacijom projekta pružanja pomoći žrtava rata u BiH. Danas u suradnji sa CRS-om i drugim partnerima provodimo projekt Pro budućnost, koji je i najveći mirovni projekt u Bosni i Hercegovini. Trajni mir temeljno je opredjeljenje Caritasa BiH na kojem ćemo graditi naše djelovanje.
Od 2007. godine, u suradnji s Hrvatskim Caritasom, koji je produžena ruka crkve u Republici Hrvatskoj, realiziramo provedbu akcije Tjedan solidarnosti i zajedništva s crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini na prostoru Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući potpori crkve u Republici Hrvatskoj, Hrvatskom Caritasu i brojnim darovateljima kroz ovu se akciju financiraju različite potrebe i projekti Caritasa u Bosni i Hercegovini, od onih strukturalnih preko konkretnih projekata za različite kategorije osoba u potrebi. Taj tjedan solidarnosti ima veću snagu od prikupljenih sredstava. Neko misli na nas, na crkvu i ljude u Bosni i Hercegovini. I recimo ona misa koja se prenosi kada dođe predsjednik Hrvatskog Caritasa i ravnatelj u Bosnu i Hercegovinu, odraz našega kršćanskoga i hrvatskoga zajedništva. Psihološki budite hrabri kao crkva, budite hrabri kao Caritas, ljubite Boga, volite ljude i da se pomogne. Radili smo na mnogim drugim područjima, pratili siromaštvo i pisali izvješća o siromaštvu, osnovali obiteljska savjetovališta, radili na prevenciji trgovine ljudima, pomagali pri obnovi i rehabilitaciji, osnaživali žene, promicali i razvijali turizam i poljoprivredu, pomagali povratnike, radili s pripadnicima romske nacionalnosti, jačali kompetencije drugih organizacija i udruga i puno drugih akcija, aktivnosti i projekata. Nastavit ćemo i dalje raditi na dobrobit čovjeka u potrebi i nevolji. Snagom vlastite vjere, snagom vjere u Isusa Krista, vjerujem da će Caritas Bosne i Hercegovine ostvariti svoje poslanje prvo u životu ove crkve u Bosni i Hercegovini. Ali isto tako svoje poslanje u suodgovornosti zajedno s drugima. Mi u ovih zadnjih godina osjećamo sve veće vapaje iz cijele regije da nekako budemo u radu lideri kako bi pomogli, jer su u istoj situaciji drugi nacionalni Caritasi. I zato su nas uprte brojne oči da ostvarimo svoje poslanje, ono što nam nalažu važeći crkveni i državni zakoni, da sve bude transparentno i ono što od nas crkva i naši biskupi očekuju. Zahvalni smo Bogu za minulih 25 godina postojanja i svima koji su u proteklom vremenu na bilo koji način pomogli naš rad i naše postojanje, a osobito Biskupskoj konferenciji Bosne i Hercegovine, koja je osnivač i kojoj kao karitativna ustanova Katoličke crkve i pripadamo. Biskupijskim Caritasima u Bosni i Hercegovini za zajedničko djelovanje i građanje karitativnog zajedništva iz ljubavi prema Bogu i na dobro bližnjega u nevolji. Velikoj obitelji Caritasa Internationalis sa sjedištem u Vatikanu i Caritasa Europa sa sjedištem u Briselu u Belgiji. Vladama i vladinim agencijama pojedinih zemalja, posebno Europskoj uniji, Sjedinjenim Američkim Državama, Hrvatskoj, Austriji, Italiji, Njemačkoj, Švicarskoj, Sloveniji i drugim koje nismo spomenuli. Svim crkvenim i nevladinim organizacijama, fondacijama i udrugama uglavnom iz inozemstva. Biskupijskim, župnim i redovničkim zajednicama, brojnim vjernicima i dobročiniteljima. Brojnim pojedincima koji su na bilo koji način pomagali naše aktivnosti. Pozivamo sve pojedince, organizacije, ustanove, poduzeća i medije da nam postanu partneri u radosnom služenju bližnjemu. Dok je svijeta i vijeka, bit će siromaha i potrebnih. Neka se ljubav Božja, koja nikad ne prestaje, nastani u srcu svakog čovjeka, a osobito u srcima najpotrebnijih. Karitativna djelatnost je čin vjere i puno više od humanitarne djelatnosti. Zato želimo potaknuti i pozvati svakog kršćanina i svakog čovjeka da u ovom vremenu obnovimo svoje srce u dobroti, oplemenimo svoje srce kako bi bilo dovoljno osjetljivo za potrebe bližnjih. Ponesimo s ove obljetnice u svoju svakodnevnicu njezin moto: ljubav nikad ne prestaje.